Poštovanje. Gore, Trošović, Ivanović. Bog. U Vukovar su danas stigli predstavnici braniteljskih udruga sa područja općina Orašje, Domaljevac, Šamac. Evo razgovaramo sa jednim od njih. Prije svega hoće nam se predstaviti. Ja sam Joso Oršolić, dopredsjednik sam udruge branitelja veterana 106. HV Oraške brigade. I evo dolazimo po 4. put u Vukovar. To nam je naš redovni projekt naše udruge između ostalih. I evo ponovo smo ovdje da odamo počast žrtvama Vukovara i gradu heroju. Pa evo ovdje smo sad, skupljamo se, pripremamo za polazak u mimohod. Inače, članovi vaše udruge pješice tradicionalno svake godine krenu ka Vukovaru i ove godine tako ste isto. Mi nismo pješice, mi smo autobusom, to je udruga dragovoljaca, ona je dolazila pješice, ali evo imamo naznaka da ćemo se vratiti skupa, tako da ćemo opet biti zajedno i tako. Prije snimanja rekli ste mi nemojte politiziranja. Što mislite o samoj politizaciji ovog događaja u Vukovaru? Pa ovako, mi, naš stav udruge naše je da nećemo u nikakve političke opcije zalaziti. Mi smo došli prije svega da odamo počast žrtvama, kažem ponovo i gradu heroju Vukovaru i tu ostale stvari nas i ne zanimaju, a i ne znamo šta se tu zapravo događa, šta je tu bit. Mi jedino znamo ono zbog čeg smo mi ovdje. Znači da odamo počast žrtvama i gradu i evo to je to. U Vukovaru su danas mnoge udruge dragovoljaca, veterana, invalida Domovinskog rata, Herceg Bosne. Pa evo sada smo u društvu sa jednima koji su došli iz Livna. Upoznat ćemo se, predstavite nam se. Anto Mihaljević, predsjednik udruge veterana Domovinskog rata Livno, podružnica Livno. Gospodine, recite mi koliko često dolazite u Vukovar, je li ovo prvi put ili ste inače dolazili? Nije ovo prvi put. Ima tu i familije i svašta je tako da sam često u Vukovaru. Inače, vaši dojmovi evo, na ovaj dan u Vukovaru, kakvi su? Kao svi u nas. Zna se da je ovo sjećanje na onaj dan. Zna se čemu to čovjeka posjeća, u kojim je mislima. Znači, tu si u suosjećanju sa svim tim pogibijama i stradavanjima i tako. Koliko vas je došlo, koliko je teško od Livna doći do Vukovara? Pa to je jedna noć putovanja, jedno 5-6 sati, tako nešto. Ali nije vam žao? No nije, da. Ima nas dosta, tako. Kad je riječ o samoj politizaciji ovog današnjih dana u Vukovaru, kako vi gledate na to? A sad, to je ipak jedno stajalište o kojem ja ne bi o tome govorio. Ipak ne... Moj osobni stav je protiv ćirilici normalno u Vukovaru i mislim da je to za sad tako treba da bude.
O, gdje je Zagoš? Da, baš, vi ste mi poznali. Okej, ajde, Bog. Da. Kako te susjedi? Dobro? Da, namašnemo ženu. Žena vidi da te. Ja sam Serafina Kolovrat, predsjednica Udruge obitelji poginulih i nestalih branitelja općine Bugojno. Ovo nije naš prvi posjet Vukovaru, mi već dolazimo tradicionalno ovdje, dajemo podršku vukovarskim majkama, svim stradalnicima grada Vukovara i danas smo ovdje da damo potporu hrvatskim udrugama i Hrvatskom stožeru za obranu hrvatskog grada Vukovara, grada heroja. U društvu smo sa hodočasnicima iz Travnika, s nama je velečasni Mato Janjić. Velečasni, koliko vas je danas došlo ovdje u Vukovar? Pa došla je jedna mala, ali vrijedna grupa od 20 osoba. Evo, to smo se u zadnji čas organizirali i krenuli svim srcem, punim plućima i evo da odamo i mi počast našim pokojnim braniteljima i da stanemo uz Vukovarce. Inače, kako vi komentirate svo ovo politiziranje oko ćirilice u Vukovaru i sve što se događalo posljednjih dana u Hrvatskoj? Svakom pametnom ne treba puno komentirati ništa. Dovoljno je jasno sve i dovoljno je očito da tu trebamo biti samo na onoj pravoj, jednoj, jedinoj strani, na strani istine i pravde.
Poštovanje. Ja mislim da on želi sam. On ne zna. Ti se malo možda slobodno. Sad možda imaš ovo, ali ne ja. To se tako, to niko da bi. Naravno. Šta je tako što uradiš? Da vidiš? Sad ću Druga postaja Isus prima na se križ.
Klanjamo se tebi, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Ostaneš, a ja nikad Tvojim svetim križem se otkupio. Isuse, ti si primio na sebe križ. Nije lako živjeti s osudom, a posebno je teško pod krivom osudom tako dostojanstveno koračati kao što ti činiš među onima koji se naslađuju. Ista stvar događa se i našem napaćenom hrvatskom narodu. Sude nas cijelu povijest. Najgore nam padaju osude od ljudi iz našeg hrvatskog naroda. Što se događa s ljudskim srcem? Evo nas u društvu i sa pripadnicima braniteljskih udruga s područja Brčko distrikta, odnosno Ravne Brčko, gospodin Mije Josipović. Gospodin Josipoviću, tradicionalno Brčaci dolaze u posjet Vukovaru, dakle, odati počast stradalnim žrtvama. Tako je, evo, hvala Bogu, već treći put pješke iz Brčkog, 100 kilometara u koloni zajedno, dakle, udruge organizirane sa prostora Ravne Brčkog. Sretni, zadovoljni što na jedan skroman način možemo dati doprinos ovoj žrtvi Vukovara. Ove godine, nažalost, i ovom jednom malo tužnijem, ja bih rekao, okruženju, odnosno pod geslom da doista smo koračali 100 kilometara za bolju, malo i pravedniju Hrvatsku, za sve obične male ljude, za sve njezine građane. Dakle, za Hrvatsku, ne bi se moglo reći samo za Hrvatsku protiv ćirilice, nego za Hrvatsku i za sve njezine građane, za Hrvata, ali i za građane koji nju osjećaju i vole kao svoju domovinu. Građani Ravne Brčko na svojoj koži su osjetili kako je stradati u ratu. Vjerujem da isto tako mogu osjetiti kako je bilo u Vukovarcima te dane 1991. godine. Tako je, apsolutno možemo na određen način povući nekakve paralele. Mi smo čak imali rov na našoj crti obrane na Boderištu koji se zvao rov Vukovar. Hvala Bogu, nikad nije pao u neprijateljske ruke. Doživjeli smo isto tako jednu patnju, katarzu, dio je naših sela pao, protjeran. Evo, hvala Bogu, na taj način tu žrtvu možemo još i bolje istinski osjetiti, doživjeti. Zbog toga je ovaj osjećaj jedinstva ovdje u Vukovaru jači, bliži i zbog toga smo ponosni, ja bih rekao, i zbog toga i kad pješačimo imamo manje problema. Inače, kada spominjemo pješačenje, zdravstveno stanje, jesu li svi naši građani došli zdravi u Vukovar, kako je bilo pješačiti? Pa hvala Bogu, super, evo, Bog nam daje vrijeme odlično prije svega, to je ovako jedna olakšavajuća okolnost, a s druge strane izdrži se to uz malo žuljeva, uz malo problema koje kakvih ima ih uvijek, ali evo, ako ima jake volje nije ni to problem. Druženje usput bilo je lijepo, čuli smo. Odlično je bilo, moram biti iskren, zahvaliti svim našim, evo javno, evo putem vaše televizije, svim našim domaćinima koji su nas dočekivali. Prekrasno je bilo, dočekali su nas gostoljubivo, tijekom cijelog puta su nas također ljudi pozdravljali, oduševljeni. Dakle, i na taj način se vidi jedno jedinstvo hrvatskog naroda, braniteljske populacije i svih drugih. Idemo sada zajedno s kolonom do groblja pa ćemo nastaviti dalje. Evo, hvala lijepa, pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Ovom cestom 18. studenog 1991. godine iz stradalog Vukovara izašli su ranjeni i napaćeni građani ovoga grada heroja. Idemo i mi njihovim stazama.
Evo nas i sa Tuzlacima ovdje na memorijalnom groblju u Vukovaru i oni su danas došli da odaju počast stradalim Vukovarcima. Upoznat ćemo se s njima. Vi ste? Viktorin Jurić. Viktorin Jurić, a vi? Mato Mrkonjić. Evo, recite nam, jeste li pješačili? Čuli smo da je jedna skupina Tuzlaka pješačila zajedno sa Brčacima, neki su došli autobusima. Ja bi se ovako sve sjetio na ove naše teške dane i da se mi nikada ne zaboravimo u miru. Ovo je poseban dan za cijelu Hrvatsku, za sve nas koji drži do svog dostojanstva, svog patriotizma, jer moramo sve izgubiti, državu nikad ne smijemo izgubiti. A ne smijemo zaboraviti na one sve naše poginule. Ja sam inače bio pripadnik tu, ovaj dan sam se ja izvukao iz Vukovara, sa Sajmišta, sa mojim dečkima, prijateljima. A što se tiče ovoga puta od Tuzle, to mi je kolega Mrkonić, on je bio s njima, ja sam i samo dočekao ovdje i tako. Evo, samo barem možemo progovoriti i o ovoj samoj politizaciji današnjega dana, o ovom razdvajanju, možemo reći vukovarske, hrvatske i one drugi. Pa ovako, moje mišljenje ipak da mi branitelji znamo šta mislimo, a nismo došli tu da ogovaramo nikog, mi samo došli pokloniti žrtvama. Da. A evo sad ćemo da porazgovaramo i o tom putu od Tuzle ovamo do Vukovara, koliko je bilo teško. Mato Mrkonjić, evo, kao što znate, sam naziv naše kolone sjećanja govori da se prisjetimo na našu legendu Vilima Jurića, zvanoga Pašu, koji je od prvog dana do zadnjeg dana bio u Vukovaru. Njemu je najviše posvećena ova naša kolona koju već 3. godinu dolazimo i našom susjedu koji je 1. kolovoza 1991. izgubio život u policijskoj postaji u Dalju. Isto obiđemo i njegovo, zapalimo svijeće. Svi dečki koji već 3. godinu dolaze tu, ponosni smo i budemo dolazili dok god budemo mogli, zato što imamo ponos na sve ove žrtve koje su ovdje u Vukovaru pale i pogotovo za one koje su još vode nestalima. Je li teško prisjetiti se tih dana u Vukovaru kako je bilo? Kako se u vama probude emocije, pogotovo od današnjih dana? Pa ovako, od moje ekipe koja je došla od jedne satnije, 25 je poginulo. Direktno to na Sajmištu. Probijali smo se od 17, izlazi kad više nismo ni išli municije ni hrane. Krenuli smo u proboj, 36 sati smo se izvlačili iz proboja, došli slobodno Nuštar i do Vinkovaca, do Zagreba, tako da smo se malo uključili Hrvatsku vojsku i ponovo se vratili u Slavoniju. Da. I kažem, kako je bilo u Vukovaru tada tih dana? Bilo je da se nikad ne smije zaboraviti. Ima jedna izreka, hvala ti Gospe što si bila uz nas, poželi nam raj, pakao smo prošli. Pakao da ne može biti veći, to je jednom drugom prilikom mogao bi to puno reći, ali sad je danas dan samo da se poklonimo našim mrtvima, prijateljima i tako. Vukovar ipak je što posebno grad za cijelu Hrvatsku, jer nikad u povijesti Hrvatske države nije bilo. Od stoljeća 7. stvorili smo državu pod broj 1. Prvo Bog, pa Hrvatska.
Nadamo se da će komunistima i partizanima ovo doći do srca ili će napustiti kolonu i Vukovar. Gospodine, usliši molitvu moju. Ako je moguće, ovi koji ovdje leže dostojni su, jer mi to znamo, kleknimo svi na koljena dok se za njih molimo. Gospodine Isuse Kriste, s posebnim poštovanjem i ljubavlju častimo žrtvu i spomen Vukovara i poginulih hrvatskih branitelja koji su svoje živote položili na oltar domovine da bi mi živjeli u neovisnoj i slobodnoj državi Hrvatskoj. Primi, Gospodine, njihovu žrtvu, ljubav kojom su u Domovinskom ratu voljeli svoj narod, voljeli tebe, željeli samo dobro i slobodu i nisu štedili života svoga sve do smrti na uzoru na Isusa Krista da bi darovali žar svoje ljubavi napaćenoj domovini Hrvatskoj.
Kako se lijepo napravio. A sam tu već ništa možda. Kad se pobojava stali. To su ih Ne bili sjeo. Sreo. Oni su prošli, ja sam imali sreće. Kamo ne znaš kamo nismo svi zajedno prošli. Oni se ne slažu. Ne znam da se... Neko prvi? Među braniteljskim udrugama iz Herceg Bosne danas ovdje u Vukovaru nalaze se i oni iz Viteza. Upoznaćemo njihove predstavnike. Kako se zovete? Ja sam Stipo Križanac iz Viteza. Koja je to udruga? Mi nismo udruga, mi smo inače građani došli da podržimo danas ovdje memorijalni skup, a htjeli smo i da odamo počast žrtvama poginulim u ratu za Hrvatsku domovinu. Inače, dojmove ovdje u Vukovaru 22 godine nakon stradanja? Moja je želja životna bila da ovo obiđem i danas mi se ta želja ispunila, pa ne mogu da vam opišem. Mogu vam reći da sam jako oduševljen. Inače, kada je riječ o svim ovim političkim zbivanjima oko Vukovara, oko ćirilice, kako vi gledate na sve to? Ja nisam nikada bio protiv ćirilice jer u Bosni i Hercegovini ja sam pripadao jednoj, Franjevcima sam pripadao, bio sam franjevački đak, a Franjevci su u srednjem vijeku pisali bosančicom. Bosančica je napisana na ćirilici i nisam nikada bio protiv ćirilice, a za Vukovar ovdje ja mislim da je to preuranjeno. Da. Vitez isto pretrpio velike patnje, ali ne baš kao u Vukovar. Vitez je u srednjobosanski drugi Vukovar. Ne, ostane, dečki, nemojte nas. Molim vas, hvala. Ajmo malo, molim. Samo malo, dečki. Molim. Hvala. Možemo i sve ovo. Nećemo i sve ovo. Ej, pazi, pazi. Evo s nama je kolega Ivan Gašpar iz Radio Kupresa, pa ćemo malo i sa Ivanom da podijelimo ove dojmove iz Vukovara. Ivane, koga si ti došao da nas pratiti ovdje u Vukovaru? Pa evo, Kupres i Vukovar imaju jednu posebnu povezanost, mogu slobodno kazati jednu zajedničku sudbinu. Mnogi Vukovarci su pali braneći Kupres u travnju 1992. godine i ono najmanje što mi Kuprešaci možemo učiniti je doći upravo na ovaj današnji dan, dakle na ovu 22. tužnu obljetnicu i kroz svoje molitve prisjetiti se svih onih ljudi koji su dakle ugradili svoje živote u temelje slobode hrvatskog naroda i u Bosni i Hercegovini i u Republici Hrvatskoj. Čast mi je zadovoljstvo u ime Kuprešaka, u svoje osobno ime doći ovdje, dakle pomoliti se na grobovima svih ovih junaka, dakle kroz svoje molitve prisjetiti se njihove žrtve i njihovih dijela i svega što su učinili za sve nas. Svi Hrvati iz Hrvatske i iz Bosne i Hercegovine na prošlom danu sjećanja ovdje u Vukovaru bili su jako složni, nije bilo politizacije ove godine, nažalost, dogodilo se i to. Pa evo mogu komentirati da ovi ljudi koji su ovdje nisu oni krivi zbog politizacije. Politizacija se dogodila na jednoj višoj razini, nažalost na razini na kojoj mi mali ljudi ne možemo utjecati. Međutim, drago mi je što su naši domaćini ovdje Vukovarci jasno kazali svoju poruku, jasno kazali ne svem onome što su ljudi na višim razinama pokušavali učiniti od Vukovara i od vukovarske žrtve i od žrtve cjelokupnog hrvatskog naroda i kažem
drago mi je što su ljudi kazali glasno ne svemu tome, između ostalog glasno su kazali ne i ćirilici, a ćirilici svakako nije mjesto ovome gradu i svakako nije mjesto među ovim ljudima. Ipak Vukovar je mjesto od posebnog pijeteta. Upravo tako, Vukovar mora biti mjesto posebnog pijeteta, ne samo za hrvatski narod, nego za sve narode na svijetu, jer tragedija koja se dogodila u Vukovaru ne smije se više nigdje ponoviti. Ivane, hvala puno. Hvala vam. Ja sam mu vidio odove. Odnose ženu. Pa i budu nagrad. Znamo se sastaviti. Treba se nazvat On neće izaći nikad. I vraća se opet nazad. Sveta misa na memorijalnom groblju ovdje u Vukovaru već je davno počela, a kolona ljudi koji pristižu na groblje još uvijek je nepresušna i ne vidi joj se kraja, što potvrđuje procjene organizatora da je danas u Vukovaru oko 100.000 ljudi koji su došli iz cijele Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Uvjerite se i sami što pokazuje naša kamera. Evo, golf. Prefino mi miriši, da sam mogla Joško, možeš, Joško. Treba voditi. Već imam sve to, sve su meni... Ićemo kroz križa ovo. Evo, kaže Miša kad bi dečki... Da. Da. Pa još ja zovem Žuric.